Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gost Bujice je gospodin Nikola Kajkić, predsjednik Nacionalnog sindikata policije MUP-a Republike Hrvatske. Gospodine Kajkiću, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer. Prije nego što vidimo naš uvodni prilog, primijetio bih jednu zanimljivu stvar. Lani nas je premijer Andrej Plenković na 8. mart u navodnim znacima razveselio najavom ratifikacije Istanbulske konvencije, a danas su nas opet u navodnim znacima biskupi iz Austrije razveselili najavom o zabrani svete mise na Blajburškom polju. O tome ćemo govoriti u sljedećim emisijama. Pritisak koji ćemo im stvoriti biti će velik. Na početku emisije htio bih samo reći da dajemo veliku potporu u ime redakcije, u ime naših gledatelja hrvatskim biskupima koji su se oglasili jednim vrlo oštrim pismom, a poruka za koruške biskupe u ovom trenutku je: niste u redu i crkve bi vam bile prazne da nema Hrvata u Austriji, a vi zabranjujete svetu misu na Blajburškom polju temeljem pritiska onih koji su crkve rušili i koji bi crkve najradije srušili. Sram vas bilo. Isto tako sram može biti i hrvatsku veleposlanicu u Beču, čije ime uopće ne želim spominjati u ovoj emisiji do sljedećeg tjedna, kada ćemo svašta o njoj objaviti. Ova zabrana nije rezultat samo pritiska ljevičara u Austriji na zapravo katoličku crkvu u Austriji koja je posrnula, nego je zapravo ova zabrana rezultat i aktivnosti, i to protuhrvatskih aktivnosti nekih krugova u Republici Hrvatskoj. A ne želim vjerovati ono što sam čuo prije početka večerašnje emisije, da netko ne želi komemoraciju na Blajburgu zbog toga jer će bi se ona ove godine trebala održati svega tjedan dana prije europarlamentarnih izbora, pa onda nekome možda to i ne odgovara. No, kako sam rekao, o tome više drugi tjedan, a večeras ćemo govoriti o jednoj drugoj nepravdi, o nepravdi prema gospodinu Nikolu Kajkiću, prema njegovoj suradnici, gospođi Jasni Buhač Starc. Zapravo, vidjet ćete kako na dijelu zapravo hrvatsko-srpska koalicija radi pritisak na hrvatsko pravosuđe kako bi se kaznili oni koji žele raskrinkati veliki ratni zločin velikosrba na Ovčari. Idemo na uvodni prilog kolegice Mateje Jozelić. Ona je danas bila u domu specijalne policije gdje je održana izvanredna presica Nikole Kajkića i ostalih. Hrvatske institucije ne odustaju od sramotnog progona Nikole Kajkića, istražitelja srpskih ratnih zločina na Ovčari i širem vukovarskom području. Prvi put sam doživio da službena bilješka postaje isprava. Notorno je, prema članku 83 Kaznenog zakona, da isprava dokazuje neke pravne odnose. A pitam se, kakav je službena zabilješka isprava i koji su se to odnosi zasnovali na toj, s obzirom na saslušanje bilo kojeg svjedoka. I upravo zato što to nije isprava, sudovi izdvajaju službene zabilješke. Još 76. kad sam počeo kao vježbenik raditi na općinskom sudu u Splitu i na županijskom, je prolazila službena zabilješka ondašnjeg SUP-a, prolazilo je kao dokaz, da bi novelama iz 78. to već prestalo biti dokaz. Dakle, u onim vremenima je službena zabilješka prestala biti isprava. Ja se pitam zašto se to uvodi sada, da je moguće ljude goniti, za ljude iz sustava MUP-a, za sastavljene službenih zabilješki koje nisu dokaz. To je suština predmeta. I od sve dokumentacije koje više tisuća stranica, oni su našli neku službenu zabilješku koja postaje predmet inkriminacije. To još nisam ni čuo ni vidio. Nakon što su ga prvo maknuli sa slučaja, a potom i suspendirali, Kajkića su sada izložili i kaznenom progonu zbog navodnog krivotvorenja službene zabilješke tijekom istrage o silovanju jedne Vukovarke koja je bila žrtva zločinačkog iživljavanja srbočetnika. Što se tiče te gospođe koja je bila, znači ovo što je Nikola rekao, prije toga 4-5 ljudi građana je iskazalo da im je poznato da je gospođa silovana,
Među ostalim čak njena rođena sestra i na osnovu toga je on pozvao gospođu. I ta gospođa je itekako bila prisutna i itekako je ispričala sve u detalje o načinu silovanja i imenom i prezimenom rekla, imenovala osobu koja ju je silovala. Osim Kajkića, državno odvjetništvo u Koprivnici podiglo i optužnicu protiv službenice Jasne Buhač-Starc, žene koja je svoj posao u DORH-u i MUP-u časno radila više od 40 godina. Ja sam 37 godina radila u državnom odvjetništvu u DORH-u. Od tih 37 godina, 30 godina sam bila upraviteljica državno-odvjetničke uprave i kaznenog odjela, čak i kad smo se integrirali u Vinkovci, Vukovar i Županja. Nakon 37 godina sam prešla raditi u Ministarstvu unutarnjih poslova u ured načelnika. Budući je bila potreba za ispomoć u službi krim policije, tada sam po internom dogovoru s načelnikom otišla na ispomoć u službu krim policije raditi i radila sam sa svim istražiteljima koji su istraživali i radili u tom odjelu, pa tako i sa gospodinem Kajkićem. Gospodina Kajkića do tada nikada nisam vidjela, nisam upoznala. Nisam upoznata bila s njegovim radom, s njegovim načinom rada. Ja mogu samo govoriti, reći ću samo ono što znam od kad sam ja počela raditi s njim i surađivati, a to je da je radio srcem, da je radio predano, savjesno i ja skupa s njim, da smo znali raditi po 12 sati dnevno, a on čak i više, i da smo radili sve po pravilima i po propisima. Zanimljivo je kako je Kajkić za optužnicu doznao iz ljevičarskih medija, a ne od svog odvjetnika ili poštara. Prije svega, izuzetno je nekorektno, neprofesionalno, nezakonito da optužnica osvane u medijima, cijeli opis sadržaja optužnice, a mi optužnicu do danas dana nismo ni vidjeli. Cilj skandaloznog progona hrabrog policijskog službenika i njegove suradnice je daljnje zataškavanje ratnih zločina i stvarne uloge glavnih aktera velikosrpske agresije, zbog čega se u Vukovaru već prosvjedovalo. A izvršna vlast, da bi osigurala, dakle, svoju dominaciju, svemoć koja vodi u diktaturu, dakle, spremna je poništavati istragu o zločinu na Ovčari, zlostavljati svoje službenike koji to rade. Upravo je Nikola Kajkić pokrenuo slučaj Ovčara, nakon desetljetnog nerada i šutnje hrvatskih institucija. Smatram da u hrvatskim državnim institucijama postoji dovoljno ljudi koji su odgovorni, kao i Nikola i gospođa, dakle, da će se suprotstaviti tome što se događa Hrvatsku u ime hrvatske budućnosti. S prvim problemima susreo se kada je na nacionalnoj razini sklopljena hrvatsko-srpska koalicija između Pupovčeva SDSS-a i Plenkovićeva HDZ-a. Postoji osnovana sumnja da se parlamentarna većina osigurava na ovaj način, dakle, da se zabranjuje istraživanje i utvrđivanje istine o tome što se dogodilo na Ovčari. Kada je Kajkić na informativni razgovor pozvao Pupovčeva dožupana Đorđa Čurčića, odmah je maknut sa slučaja Ovčara. Nakon što su o tome počeli izvještavati mediji, ravnateljstvo policije po izravnom nalogu ministra Božinovića suspendiralo je Kajkića. Hrvatski policijski istražitelj našao se i na udaru srbijanske tajne službe BIA, kada je sa Zoricom Gregurić posjetio Natašu Kandić i pokušao angažirati beogradske odvjetnike za pokretanje tužbi protiv Srbije u ime vukovarskih logoraša. Gospodine Kajkiću, za optužnicu koja je potvrđena, koja je postala pravomoćna, saznali ste iz medija, niste vidjeli ni do početka ove emisije. Vidjeli smo sada presicu koja je bila u podne u domu specijalne policije. Jeste li u međuvremenu možda dobili optužnicu? Ne, ja nisam dobio optužnicu, ali moram vas ispraviti, optužnica nije pravomoćna. A nije? Ne. Optužnica je samo od strane državnog odvjetništva u Koprivnici sastavljena i poslana navodno na sud. A mi smo o sadržaju optužnice i o tome da je podnešena saznali iz medija, ja konkretno na N1 televiziji i mislim na Indeksu. Evo. Kako komentirati činjenicu da ljevičarski mediji imaju sadržaj optužnice prije nego vi kao stranka u postupku? Pa dobro, mi smo svjedoci da svakodnevno iz DORH-a, iz policije udarne vijesti izlaze u određenim medijima, mislim da je to Jutarnji list i ne znam, na jednoj televiziji.
To se nikad nije događalo. To se događa u zadnjem sastavu ove vlade, jel? U vrijeme ministra Božinovića. A to samo govori o profesionalnosti i policije, a i samog državnog odvjetništva. Vidjeli smo također da vi uzvraćate udarac, vi niste poklekli. Danas, prema mojim informacijama, kada je trebala biti preskonferencija i održana je u Domu specijalne policije, predsjednik udruge specijalne policije Zoran Maras bio je zapravo zasut pozivima iz ravnateljstva policije. Htjeli su vam napraviti spačku kao svojedobno u Hrvatskom generalskom zboru da naiđete na zaključena vrata, međutim specijalci nisu nasjeli na takve pritiske i preskonferencija je ipak održana. Zbog čega nekome nije u interesu da vi kao osoba koja se istaknula u istraživanju zločina na Ovčari ne kaže javnosti istinu? Zašto neko želi to spriječiti iz ravnateljstva policije? Gledajte, ja prvo želim reći, za razliku od ministra Božinovića i Miline i takvih, ja sam bio maloljetni dragovoljac Domovinskog rata i već tad sam prevalio ili pretrpio nekakav strah, pa ja ih se uopće ne bojim, znate. Mogu oni zvati. Ja se zahvaljujem ovom prilikom gospodinu Marasu, predsjedniku udruge. Zahvaljujem se svim onima koji su ustrali i nisu poklekli kako su to napravili hrvatski generali. Ali ja im ništa ne zamjeram, znate. Ne zamjeram ja nikome, niti kome želim zlo. Jednostavno uzdignutog čela, zdrav, prav, pošten, sigurno pošten, ni najmanje inkriminiran, mogu svaku pogledati u oči. Ja sam to osobno na neposredno prije prosvjeda u Vukovaru na okruglom stolu u Hrvatskom novinarskom domu rekao i ravnatelju policije i njegovom načelniku uprave kriminalističke policije da ih ja mogu pogledati u oči i da imam čist obraz za razliku od njih. Tad od njih niko nije ništa komentirao, nije mi rekao da to nije točno. Pognuli su glave. Ja nisam pognuo glavu. Gledajte, ja nikad neću pognuti glavu. Ja sam u pravu i niko ne može uprijeti prstom da sam ja nešto krivo napravio, osim takvih spodoba. Što je u konkretnom slučaju ono što smatrate spornim? Pa gledajte, nema ništa sporno. Iskreno. Mislim, što smatrate spornim apropo policijskog postupanja protiv vas? Ma gledajte, tu je... I postupanja DORH-a. To je zaista toliko malverzacija, toliko obstrukcija, insinuacija, da vam ja to jednostavno u trajanju vaše emisije ne mogu opisati. Znate. Jer u siječnju 2018. godine, početkom siječnja 2018. godine, znate, ja istražujući ovaj ratni zločin, stvarno sam upoznao jako puno ljudi srpske nacionalnosti iz Vukovara, okolnih sela, pa i oni koji žive u Srbiji, I u Bosni, a porijeklom su iz Vukovara ili nisu, ali su sudjelovali u tim ratnim zbivanjima na Vukovaru. I od njih sam jako puno dobio dobrih i korisnih informacija, što je naravno i potaklo ovo sve što se događa. Gledajte, u nekim trenucima da biste dobili takvu informaciju, potrebno je koristiti i nekakve metode i sredstva koje današnji istražitelji ne žele ili ne znaju iskoristiti. Oni nisu zabranjene, znate. Ali zahtijevaju određenu požrtvovnost, odlaske na određena mjesta, sastajanje s njima i tako dalje, slušanje njihovog razgovora i onda dođete do informacije. E vidite, upravo takav jedan čovjek srpske nacionalnosti mi je u početkom siječnja 2018. godine pozvao na kavu i upozorio da je na vijeću općina, Srpskom vijeću općina u Vukovaru, koje se održalo tad početkom siječnja ili krajem prosinca, sad točno nemojte me držati za riječ, puno je datuma, da je se o meni raspravljalo na tom vijeću i da je između ostalog, sada ne imenujem nikoga, jedan od njih rekao, znači da je za njih ogroman pritisak, da ja svakodnevno pozivam po 3 ili 4 pripadnika srpske nacionalne manjine u Hrvatskoj, pardon, koji se na neki način postoje nekakva saznanja da bi oni mogli imati nekakve informacije, pa smo ih pozivali na obavijesni razgovor. Jel? Tada mi je taj čovjek rekao da su oni rekli da je to za njih ogroman pritisak i da je tamo jedan od njih rekao njima, jel, budite strpljivi, to će vrlo brzo biti riješeno. To je bilo početkom siječnja 2018. godine. Mislim da negdje 26. ili 27. siječnja mene moj načelnik nazvao i rekao mi je, nazvao se iz ravnateljstva policije, rečeno mi je, ništa ne diraj predmet, nikoga ne pozivaj, s nikim ne razgovaraj, do daljnjeg. Doće ekipa iz Zagreba, preuzet će predmet i oni će dalje po njemu raditi. Drugim riječima, ono što je rekao i profesor Jurčević danas na presici, vi ste žrtva političke trgovine HDZ-a i SDSS-a. Pa gledajte, ja nisam političar, ja ne sedim na tim njihovim sastancima, znate, ali zaista je apsurdno. I ovo je mrak demokracija kada vam
nakon uhićenja ratnih zločinaca koji su pravomoćno osuđeni za ratni zločin u Trpinji, a isto tako nakon uhićenja Vezmara i Ivanovića, nedavno jel, u Vukovaru, Milorad Pupovac dolazi u Vukovar i drži konferenciju za novinare prozivajući hrvatsku policiju da je to smišljeni organizirani progon srpske nacionalne manjine, nedužnih i nevinih ljudi. Pa ajmo vratiti film samo sad za Trpinju. Ako je neko nedužan, nevin, a znate koliko ljudi sa Trpinjske ceste pobijeno u Trpinji, pa kako on može biti pravomoćno osuđen, znate? To malo, kod Milorada Pupovca, malo nije izbalansirano. On zapravo zamjera hrvatskoj državi što je procesuirala i naše pravosuđe osudilo ratne zločince, da, pripadnike da. Njegovog naroda. Tako je, on je pristupio, znači, u Vukovar drugi dan nakon uhićenja je držao konferenciju. Tako isto i nakon nedavnog uhićenja Vezmara i Ivanovića. Koje je bilo bez lisica. Je li to uobičajeno, Kajkiću? Ne, znači, zakonom i pravilnikom u našem postupanju je točno propisano kad se može i mora uporabiti sredstva prisile, to je sredstva vezivanja, kod uhićenja. S obzirom da se ovdje radi o teškom obliku kaznenog djela, jel, ratnog zločina, za koje je predviđena kazna zatvora 20 godina, pa čak možda i više, jel, te osobe su morale biti vezane. Ja nisam čuo da je itko snosio odgovornost zato što nisu vezane, niti ja tražim neću odgovornost, ali budite sigurni da taj policajac nije to napravio na svoju ruku. Njemu je netko iz ravnateljstva policije rekao nemoj im staviti lisice, tako je to dogovoreno. Znači, osumnjičenicima za teške ratne zločine ne lisice na rutke, a tamo nekom koji je napravio nekakav prekršaj čak dobe i lisice, koliko znam. Gledajte, ti policajci sigurno nisu postupali na svoju ruku. Njima je netko iz vrha morao reći i rekao im je sigurno ne to. A bi se vratio samo na ovoga Pupavca, Milorada Pupavca. Nemojte reći Pupavca, onda će on meni prigovarati da ga zovemo Pupavac. Da, on dobro, nije Milorad, Pupavac, on je Pupovac. Milorad Pupovca. Opet se rekli Pupavca. Pupovac. Ne, rekao sam Pupovac. A, sorry. To što on radi, to se može svrstati pod oblik kaznenog djela sprečavanja dokazivanja. Znači, to što je Milorad Pupovac počinio na način da je javno vršio pritisak na hrvatsku policiju, na naš rad i na državno odvjetništvo između ostaloga, to se može svesti, to je čisti primjer, školski primjer kaznenog djela sprečavanja dokazivanja. Znači, on bi trebalo bi mu skinuti imunitet i trebao bi biti procesuiran. Po onome koliko sam ja pravno potkovana, vjerujte mi da imam dobro znanje, sigurno, to mu je struka, on zasigurno za ovo mora odgovarati. On nema pravo istupati, pogotovo ne nakon što su ti osumnjičenici, sad okrivljenici, uhićeni i protiv njih podnešena kaznena prijava i on direktno ili indirektno, u ovom slučaju direktno utječe na hrvatsku policiju i pravosuđe s ciljem opstruiranja, sprečavanja, dokazivanja. Je li istina da je svemu zapravo prethodilo vaše ispitivanje njegovog dožupana i stranačkog liblinga Đorđa Čurčića? Je li bio on na ispitivanju? Pa gledajte, to nam smijete reći. Pa gledajte, on je sam to u medijima priznao da je bio, jel? Ja sam njega, mislim... U medijima je rekao da je na Ovčari brao kukuruz 18. studenog. Je se u Slavoniji bere kukuruz u studenom mjesecu ili ranije? Gledajte, prije ili kasnije će, vjerujte mi, izaći na vidjelo, tijela to ova vlast ili ne, tijelo to ovo državno odvjetništvo ili ne, budite sigurni, neće dugo potrajati, hrvatska javnost će saznati tko je šta na Ovčari radio. Ja ne bježim od onog mog stava koji sam iznio prije, ne znam, pola godine, možda čak i kod vas u emisiji, ja sam predmet formirao i usmjerio k tome da za taj zločin zasigurno je bilo spremno uhićenje najmanje 40 osoba. E sad, dragi gledatelji, posjetila nas je Roda ili Poštar, ne znam kako bih rekao, ali u svakom slučaju izvore štitimo. Kada govorimo o zločinu na Ovčari, možemo reći da ima i savjesnih Srba iz okolice Vukovara. Ime ovog čovjeka za sada nećemo otkriti javnosti, da njegov život ne izložimo pogibelji, ali dobio sam pismo. Dobio sam pismo građanina srpske nacionalnosti iz jednog hrvatskog sela s većinski srpskim stanovništvom u okolici Vukovara, koji je pobrojao imenom i prezimenom zločince koji su sudjelovali u zločinu na Ovčari. U kopanju tamo onih rupa u koje su bacili naše ljude i u likvidacijama.
Ja ću ta imena sad pročitati. Većina ovih nitkova su, vjerovali ili ne, članovi Pupovčeva SDSS-a. Između ostaloga, čovjek srpske nacionalnosti, svjedok koji je bio, što se vidi iz pisma, na Ovčari, kaže da nikog nije ubio, ali navodi ubojice. A oni su Golub Planinac, Čedo Lukić, Cvjetin Lazić, Brane Jakovljević, Laza Đorđević, Đoko Dujaković, Pero Nikolić, Rakić Milan, Rakić Boro, Rakić Branko, koliko Rakića, Jurić Mitar, pazite sad, Đorđe Čurčić, to sam podcrtao, sakriću ime čovjeka koji nam je dojavio, molim kameru da se vidi pismo, da zoomirate ime Đorđe Čurčić, dožupan koji kaže da je brao kukuruz 18. studenog ili 19. To je rekao za Jutarnji list. Evo ga u pismu koje imamo, koje nam je dao građanin srpske nacionalnosti, koji tvrdi da je bio među onima koji su radili zločine na Ovčari. Idemo dalje. Bora Latinović, za njega smo već čuli. Pupovac Dušan. Mladen Lazić, Mile Đorđević, Bibić Miloš, Amidžić Đorđe, Vladimir Ulalić Bratić, Vojo Ivčević i Božičković, kaže ovdje Suncokret, to je vjerojatno nadimak. Čovjek koji nam je ovo poslao, kaže da je bio tamo, da je sve vidio, imamo ime i prezime, spremanje surađivati s hrvatskim pravosuđem. Evo još jedanput pismo. Gospodine Kajkiću, recite mi, evo prstom sam prekrio njegovo ime, što kažete na ovaj dokaz? Ma gledajte, nisam pismo pročitao, pa ne znam šta je sadržaj, ali ja vam sad opet kažem, ja sam u početku emisije rekao da je puno ljudi bilo spremno na suradnju. Znači, puno ljudi je pokazivalo interes i spremno je reći šta se stvarno dogodilo. Ja mogu reći samo ovo da sam ja, znači, hodeći od 2014. u Srbiju, razgovarajući s nekim ljudima, pozivajući na, po njihovom pozivu, jel? Odlazeći tamo, u tri navrata je čovjek, znači u tri prilike čovjek bio spremio ruksak i htio je prebjeći na našu stranu. Zašto nije prebjegao? A gledajte, nije bilo interesa naših službi da ga prihvate. Strašno. Dajte mi recite, od ovih ovdje pobrojanih, jesu li oni dostupni hrvatskom pravosuđu? Je li zaista točna informacija koju imam da su članovi SDSS-a, zapravo ja tom čovjeku vjerujem, to je točna informacija, ali mnogi od njih su članovi SDSS-a. U kojoj mjeri to otežava istragu o ratnom zločinu na Ovčari? U kojoj mjeri je ta činjenica vama otežala? Pa ja znam samo iz medija da je Đorđe Čučić član srpske. A ima ih još. Ja te ljude ne mogu komentirati s obzirom da su neki od njih bili predmet mog rada. Netko od ovih imena je razgovarao s vama u policiji? Ja to ne mogu komentirati, ali evo, nemojte me tražiti da komentiram nešto što ne smijem, znate. Jer s obzirom da bi netko sigurno vrlo rado dočekao da me uzme na zub, a vjerujte mi, stvarno mi... Ali neka imena vam zvuče poznato, možemo to tako i reći? Ajmo, možemo reći tako. Ja nisam pročitao sadržaj pisma, pa ne znam... Pa evo, na primjer, u pismu se navodi i ime Srbina koji je kopao grobnice na Ovčari. Mi smo, dragi gledatelji, dobili njegovu fotografiju, vidjet ćete sad na ekranu. Srbin koji je kopao grobnice na Ovčari danas živi u Norveškoj. Režija će pustiti sada njegovu sliku. Htio je biti svjedok, pokajnik, međutim hrvatske službe nisu ga htjele, zove se Cvjetin Jović. U pismu koji sam dobio, dobio sam uz pismo i ovu fotografiju. Ovo je dakle Cvjetan Jović koji živi u Norveškoj i koji je kopao grobnice na Ovčari. Navodno nudio se našim istražiteljima kako bi dao nekakva svoja saznanja. Znate li što o tome, gospodine Kajkiću? Pa opet vam ne mogu komentirati to što sam ja radio u to vrijeme i konkretno razgovor sa ovim čovjekom, ali gledajte, on je dostupan hrvatskim vlastima. Hrvatska ima ugovor sa Kraljevinom Norveškom i taj čovjek može biti izručen ako ima interes. Znači. Mogu vas opet pitati na isti način. Zvuči li vam poznato ime Cvjetin Jović, kao da ste negdje čuli za to ime? Pa zvuči, da, naravno.
Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti ono što vjerujem, nažalost, da većina drugih televizija nije pustila. Bez cenzure vidjet ćete ispovijest jedne hrabre žene. Ona se zove Jasna Buhač Starc. Ona je suspendirana nakon 37 godina rada u Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske i 4 godine rada u Ministarstvu unutarnjih poslova. Pogledajte što je gospođa Buhač Starc danas rekla novinarima u Domu specijalne policije u Zagrebu. Osvrnut će se samo na sam način i postupak na koji su postupali djelatnici ravnateljstva policije prema meni. Znači, to je bio postupak krajnje ponižavajući, krajnje destruktivan. Oni su, reći ću po imenu, Robert Hruškar se prema meni ponašao kao da nisam osoba. On nije komunicirao sa mnom samo mimikom i kimanjem glave. Ono njegovo je bilo, samo ono. I uslijed tog velikog stresa, to je trajalo 2 dana, meni je jako pozlilo, jer sam ja inače dugogodišnji hipertroničar, što znači da imam visoki tlak već godinama. Meni je jako pozlilo i načelnik i voditelj službe su tražili da me se odveze u hitnu, međutim, djelatnici ravnateljstva to nisu dozvolili. Kada je došlo u kritično, kada je moje zdravstveno stanje došlo u kritično stanje toliko da sam ja, ja mislim da su ugrozili, ne samo ja, nego i moj liječnik, moj život. Onda su nakon nekog vremena dozvolili da se hitna medicinska pomoć pozove u policijsku upravu. Kada su došli, kada su pristupili, ja sam tlak imala preko 200. Odmah su nitroglicerin, sedative, injekcije mi dali. Znači, ja sam bila ono u šoku pod tolikim stresom. Da bi. I ti ljudi mene htjeli, ja se toga ne sjećam, meni su to pričali poslije kolege koji su bili, da su me htjeli odvesti u bolnicu, da oni nisu dali. Nije prošlo 15 minuta, 15-20 minuta, od kad sam ja primila sve te terapije, ni od nitroglicerina da dalje, mene je policijski službenik ravnateljstva Dario Vrtarić priveo na ispitivanje. Ni 15 minuta nije prošlo. Ja vam mogu reći, evo iskreno, da ja uopće se ne sjećam. Ja se kao kroz maglu sjećam da sam ja išla, ja se uopće ne sjećam ni šta sam ja govorila, ni šta sam ja pričala, apsolutno ništa. Ja se ničega ne sjećam. Reći ću vam još nešto. Oni su prvobitno insuirali da sam ja potpisala gospođu. Ili ja, ili gospodin Kajkić, ali ja. I uzimali smo i rukopise utvrđeno grafološkim vještačenjem da nisam niti ja, ni gospodin Kajkić bili skriptori gospođinog potpisa. Želim reći da sam cijeli svoj život, znači ja ću imati sada 40 godina staža, radila svoj posao savjesno, odgovorno, što mogu potvrditi svi koji su radili i surađivali sa mnom. Ovo što su oni meni napravili, oni su meni život uništili. Ja sam se od toga razbolila. Ja proživljavam najteže trenutke u svom životu. Jer ja moram dokazivati nešto što ja nisam učinila ni ja, ni Nikola. Sve to što je Nikola rekao, sve to je istina. Mi smo samo radili svoj posao. I to smo zaista radili. Ne moram vam reći da sam nakon, ja sam mislila da ću se ja izvući iz svega toga, međutim nisam uspjela, ja sam na kraju morala se obratiti psihijatru, gdje se i dan danas liječim, gdje ja proživljavam noćne more za svih ovih skoro 8 mjeseci, gdje ja uopće ne spavam već mjesecima po noći i pitam se samo zašto. Pitam se samo zašto. Da smo bilo šta napravili, čovjek može pogriješiti kad radi. Svaki čovjek može pogriješiti. Da smo bilo šta pogriješili, ja bih rekla, jesam, pogriješila sam, nisam razmišljala. Ništa nismo napravili, ništa nismo pogriješili. Šta se dogodilo da ta gospođa je promijenila iskaz? Ja ne znam, ali mi je jasno da su oni tu bolesnu ženu iskoristili, što je jako žalosno, što su bolesnu ženu iskoristili
da bi Nikoli napravili, a skupa s Nikolom i meni kao kolateralnoj žrtvi napravili to što su napravili. To, ono, ne znam, da li bi rekla da je to do dna ili šta, zaista ne znam. Želim još samo reći ovo, da skratim. Budući sam ja radila u državnom odvjetništvu tolike silne godine i budući da znam rad i postupak u državnom odvjetništvu, reći ću vam i kada je počeo postupak u državnom odvjetništvu Koprivnici, da državna odvjetnica nije radila odgovorno, samostalno i neovisno. Nije radila. A samo za primjer toga ću vam reći ovo. Državna odvjetnica je izdala nalog da ti isti ljudi koji su nama to napravili u ravnateljstvu policije saslušavaju i provode dokaze obrane i saslušavaju naše svjedoke obrane koje smo mi predložili. To, koliko ja znam, za 37 godine ja to nikad nisam vidjela ni doživjela. Nikada. Znači, ona je bila dužna saslušati. Pogotovo što su u pitanju policijski službenici i ja kao državna službenica. Ona je bila dužna provesti sama, savjesno, odgovorno i samostalno donijeti odluku. A naravno da je o svemu obavještavala onoga koga je ona mislila da treba obavijestiti. Zaista je tužno na 8. mart, gospodine Kajkiću, vidjeti svjedočenje jedne žene, ovako svjedočenje. Zaista je tužno da žena radi u institucijama 40 godina i da doživi ovako nešto nakon 40 godina. Kako se sada osjećaju i druge žene koje rade u hrvatskim institucijama? Zapravo je poruka, nemojte čačkati, nemojte raditi svoj posao kako treba, jer možete završiti s optužnicom. Pa gledajte, sad kad je ona danas, kad ja sam to danas govorila, ja sam se vratio onako film u to vrijeme događanja i sjećam se, evo danas mi to prolazi kroz sjećanje, kako je bespomoćno ležala u kancelariji kod načelnika službe gdje smo inače radili. Dolazila je hitna, davali su injekcije i ono što je danas ona rekla, što ja sam rekla da su je, nakon što su je dali te injekcije, te lijekove, to je bilo puno lijekova, to je trebalo nekih sat vremena, sat i pol, tijeli su je sa nosilima odnijeti u bolnicu, jel, da nastave tamo liječenje, oni joj nisu dali, nisu dopustili da je odnesu dok s njom ne obave razgovor, dok njoj ne uzmu izjavu. Pazite. Strašno. Dajte mi recite, gospodine Kajkiću, zapravo vi imate dokaze, imate grafološko vještačenje da dvije bilješke koje vam oni stavljaju na teret zapravo uopće nisu da je krivotvoren vaš potpis na tim bilješkama i isto tako na jednoj bilješci je krivotvoren potpis gospođe Jasne Buhač Starc. Tko vam je smjestio? Prvo, možda da malo pojasnim građanima ili gledateljima šta se tu u stvari dogodilo, znate. Mi smo danas na konferenciji rekli, ali žao mi je, danas je bilo puno novinara, međutim koliko čujem, jutros su iz MUP-a znali da će biti konferencija, pa su inače ide akcija uhićenja, Pluskog radi četvrtkom uhićenja, oni su išli jutros petkom, ovu u Splitu, pa su malo omeli i novinare, jer medije malo usmjerili prema ovaj događaj u Splitu koji je bio. Pa su na taj način omeli, pa su mediji danas bili uskraćeni, to jest čitatelji, gledatelji su bili uskraćeni. Zato mi ne nasjedamo na takve manipulacije. Sad ću vam ja ispričati šta se tu dogodilo, gledajte. Znači, mi smo, radeći na predmetu Ovčara po nalogu DORH-a, susretali se sa nekoliko stvari koji nemaju veze sa tim nalogom ratnog zločina na Ovčari. Jel? Pa između ostalog, tako bilo više nekakvih stvari, manje značajniji nego što je ovo. A jedna ne tako manje značajna, sigurno bitna, pojavila se putem 4 ili 5 građana koji su nam dolazili davati obavijesti, su rekli da je došlo do, po njihovim saznanjima, po onome što su oni čuli, do silovanja jedne žene. Hrvatice. Nije druge nacionalnosti.
Uglavnom, ona je bila zaposlenica područja na području Ovčare. To se nije dogodilo onog inkriminirajućeg dana za kojeg sam dobio nalog 20. na 21.11. nego malo kasnije. Jel? Znači, nema veze sa tim događajem. Pa sama ona konstatacija državnog odvjetništva u opisu optužnice što su mediji objavili, da je da smo mi postupajući po nalogu DORH-a je laž. Znači, DORH laže, govori neistinu, obmanjuje ljude i to nije dobro. Mi smo postupali po članku 40 zakona o policijskim poslovima i ovlastima. Znači, ja imam pravo kao policajac, to radi svakodnevno, većinom svaki policajac, prikuplja obavijesti. Temeljem tih 4-5 izjava građana smo stvorila se jedna sumnja da je ona stvarno silovana. Pazite, mi smo u tom razgovoru svašta čuli. I ono što je točno, nije točno, pa naravno da morate neke informacije provjeriti. Naravno da tad o tom uopće DORH nismo ni izvijestili. Pozvali smo nju, ona je došla, čovjek koji ju je dovezo je kasnije u dokaznom postupku rekao da je dovezo. Čak čovjek mislim da ima i parkirnu kartu. Mi čovjeka i ne poznajemo, on je se sam prijavio, sam je došao i dao je izjavu. Ovo je bitno. Znači, mi kada smo nju pozvali, ona je otišla, ja sam tražio termin kod poligrafista u Brodu. Jer sam htio svakako tog čovjeka kad obavim s njim razgovor, podvrgnuti ga poligrafskom ispitivanju sukladno članku 69 zakona o policijskim postupcima. Potencijalnom zapravo silovatelju. A htio sam provjerio da vidim da li tu stvarno ima istinitosti u tome svemu. Pozvao sam tog čovjeka, on je došao, rekao mi je da on ne pozna tu ženu, da on nema veze, ništa ne zna o ratnom zločinu. Malo je nešto govorio da je bio pripadnik tih četničkih postrojbi, da je pucao i šta zna, već manje više. Dobro, tko nije od njih. Uglavnom, mi smo ga pitali je li voljan se podvrgnuti poligrafskom testiranju, on je rekao da je voljan. Odveli smo ga u Brod na poligraf. Ovo je jako bitno. Na poligrafskom ispitivanju je on većim dijelom pao. Pazite, pao. Šta znači? Nije prošao poligraf. Nije prošao poligraf. I poligrafist mi je u tom trenutku rekao, Nikola, ovo prvi put u životu vidim. Ovo je, on je definitivno nešto napravio, ali mi treba par dana da analiziram te amplitude, jer tu ima puno tih. Jel? Kaže, nešto mi tu još nije jasno, ali ne znam šta. Mi tad u tom trenutku nismo znali šta. Jel? Ali se definitivno nešto dogodilo po tom pitanju. Mi smo izašli van, sjeli u auto i krenuli smo nazad prema Vukovaru, prema Vinkovcima, u stvari u sjedište. I on je se nama obratio i pitao je šta se dogodilo, kako je prošlo. S obzirom da je njegovo pravo, ja sam njemu rekao šta je bilo i kako je, on je tu počeo onako kukati i rekao mi je, jao, je kao sramota. Ja kažem, šta je sramota? Pa kažem, sramota, čuće djeca, pošto mu je žena umrla, čuće djeca, čuće selo, ono. Pita se, možemo kako dogovoriti? Ja kažem, tu nema dogovora, mislim, ne znam kako misliš. Kažem, ja sam voljan ispričati sve šta se događalo na Ovčari, tko je ubijao, premještanje grobnice, zakapanje, ako mi mene oslobodite za ovo. Znači, on više ne negira. Razumijete, on ne negira. Pred kolegom koji vozi. Ja kažem, gledaj, mi manje više znamo šta se tamo dogodilo. Nama treba čovjek, svjedok, koji će stati pred državnog odvjetnika i suca, sudsko vijeće. Znači, nudio se kao pokajnik. Nudio se, da, nudio se. Nudio se. Međutim, šta se vama onda dogodilo? Ma gledajte, moram ispričati do kraja. Mi se vozimo dalje i on meni to govori i ja kažem njemu, gledaj, jedino ako staneš pred državnog odvjetnika ili suca istrage ili već u tom postupku od kogu do tebe uzimo izjavu, s njim možeš razgovarati eventualno o statusu svjedoka ili pokajnika. A on meni kaže na to, niti moj deda, niti moj tata nisu bili drukeri izdajnici, neću biti ni ja. Ja vam jedino mogu dati obavijest tko je to, a presud neću. Ako me uhapsite, ja ću se ubiti. Tako je rekao. Ja sam to sve prenio. Ja kažem, ljudi, kad sam predao predmet, ja kažem, ljudi, pa on je nama u autu maltene priznao na taj način da je to napravio. Dajte, angažirajte psihologa, psihijatra, ne znam. Ja kažem, ovo treba privesti do kraja. Mislim, oni su rekli da hoće. Pazite, govorimo o početku da, drugog i sad mjesta. Sad da nam ne pobjegne vrijeme. Dakle, na kraju su vas maknuli sa slučaja, falsificirali vaše potpise na toj bilješci. Kako im vi odgovarate? Kako ste im vi danas... Da građani samo, gledatelji samo znaju. Znači, na toj spornoj službenoj zabilješci, službena zabilješka je jedan zapis na šta smo mi taj dan saznali, šta smo čuli. Na bilješci gdje je ta gospođa obavljen s njom razgovor,
je, ona se nije potpisala pošto je pozvalo tijekom obavijesnog razgovora s nama, netko je iz najvjerojatnije iz te skupine iz ravnateljstva potpisao tu gospođu. To nije njezin potpis, a vještački nalaz je pokazao da to nije naš potpis. To je da nisam to ni jasna, niti ja nismo to napravili. Međutim, da bi mogli potkrijepiti daljnji postupak, DORH je od njih tražio da se i ta osoba koja se teretila za silovanje, obavijesni razgovor s njom i još jednom drugom osobom koja nam je dala informaciju i te njihove informacije, bilješke, moraju biti potpisane mojim potpisom. Pošto ja nisam, već dosta bilješke nisam potpisao, zato što je bila žurba, puno posla, puno smo radili, po 4-5 osoba dnevno ispitivali, to je ogroman posao. Ja sam rekao kasnije ću potpisati, međutim, u jednom trenutku smo morali predati predmet, pa nisam. Na te dvije bilješke, koje, temeljem kojih je DORH između ostalog proglasio inkriminirajućom onu bilješku, su stavili moj potpis, koji nije moj potpis. To smo zatražili od odvjetništva da postupa po tome, nisu htjeli. Mi smo zatražili sami vještački nalaz i vještački nalaz je nesporno utvrdio da na te dvije bilješke nije moj potpis, da je krivotvoren potpis, a da je gospođe te, njezin potpis koji je neko krivotvorio, nije krivotvoren od strane nas. Idemo sad na reklame, brzo, vraćamo se za 2 minute i onda ćete čuti nešto ekskluzivno. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6, Tehnopaneli namještaj. Vaš stalni partner. Proljeće u tvoj ormar slijeće. Osjeti leptiriće uz novu proljetnu kolekciju u Westgate-u. U brojnim trgovinama čekaju te novi trendovi po odličnim cijenama. Shoppingiraj u Westgate Shopping City-u. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy, samo u ljekarnama. Trilogija Višnje starešine. Vježbe u laboratoriju Balkan, Haška formula i Hrvati pod Kosovim krilom. 3 knjige o najvećim kontroverzama koje su obilježile hrvatsku povijest od 90-ih do danas. Naručite na 091-933-9134 ili na www.visnjastaresina.com. Dokumenti pokazuju povijesnu prijevaru Titove Jugoslavije. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gospodine Kajkiću, koliko čujem, danas ste podnijeli jednu kaznenu prijavu, pa me zanima zbog čega, protiv koga, kako? Da, danas smo, apropo ovog svega što se događalo i ove optužnice i ovog smiješnog događanja, postupanja i nastupanja prema nama i podizanja optužnice za krivotvorenje službene zabilješke, kada oni tvrde da je službena zabilješka isprava. Mi smo danas nastavno, s obzirom da je proizvod toga svega, između ostalog krivotvorenje potpisa, mi smo danas protiv ravnatelja policije i njegovih suradnika podnijeli kaznenu prijavu, s obzirom da se raspolaže sa saznanjima da je glavni ravnatelj policije naredio, tako je meni rekao visoki izvor, jel, koji je između ostalog i načelnik, da je ministar naredio ravnatelj, da ravnatelj naredio dalje, da se mene mora udaljiti službe i tako dalje, a onda je se pripremalo ovo, jer kod nas se prvo uhiti, pa se onda dokazuje, znate, ne dokazuje pa uhiti, pa između ostalog, evo ja ću ovdje pokazati, ovdje u privitku se vidi na grafološkom vještačenju 2 moja potpisa kako izgledaju, a ova su 2 krivotvorena,
Znači, ovo su dva krivotrna, ovo nisu moji potpisi, a ovo se ovako ja potpisujem. Je nesporno na te dvije službene zabilješke je pokazano putem vještačkog naloza koji je dostavljen u privitku, da je to krivotvoreno. Nalazom prije je dokazano da mi nismo potpisali izvjesnu gospođu. Ovim također nalazom se to potkrepljuje. Čak se potkrepljuje da kemijska olovka na svim službenim zabilješkama koja je korištena od strane nas nije uporabljena za potpis te gospođe. Razumijete? Znači tinta, kemijska olovka, jel? Tinte nije uporabljena. Znači, mi smo napravili jedno stvarno detaljno i kvalitetno vještačenje, puno kvalitetnije nego što je to MUP napravio, tako da će biti... Protiv koga je kaznena prijava? Protiv ravnatelja policije, njegovih suradnika i oni koji su stvarno to kazneno djelo... Koje djelo im se stavlja na teret? Krivotvorenje isprave. Krivotvorenje potpisa na isprave. Vjerujete da će institucije to procesuirati kako valja ili će to stajati ne, u nekoj ladici? Oni će ovo proglasiti da bilješka nije isprava, a tamo kod nas je isprava, znate? Tako funkcionira kod nas pravosuđe. Kako to da je sve završilo u Koprivnici? Dajte mi to recite, to je vrlo zanimljivo. Odjedanput Koprivnica... Jel vi znate da je 1943. grad Koprivnica od strane Partizana bio prvi slobodan grad u Republici. Mislim da se niko ne uvrijedi. Tamo je okolo i Manolić operirao. Dobro. A lokalni list koji je to objavio, ugledni, uređen čovjek koji je bio član Manolićove stranke. Ugledni pravni stručnjaci, odvjetnici, pa čak i sama struka državnog odvjetništva se smiju. Mi imamo 200 i nešto kilometara od Vukovara do Koprivnice. Razumijete? A kako je to zapravo, je li to nepovjerenje prema pravosuđu u Osijeku, u Vinkovcima? Po mojim saznanjima da ta državna odvjetništva okolo nas su imala stav, to sad da li točno nije, su imali stav da službena zabilješka nije službena isprava. Ali Koprivnica, evo, misli drugačije. Misli drugačije. Oni, tako je i Velika Gorica mislila da Mustača ne moram još ovdje u Njemačku. Moram ovdje još reći. A Zagreb je mislio da treba. Da su neki ljudi zbog ovoga, zato što su svjedočili, pazite, 9 ljudi je svjedočilo da je gospođa bila u policiji na razgovoru. I to policijski službenik. A gdje je video snimak? Pa on 60 dana traje, nakon toga se briša sam automatski. Nestao koji u slučaju Pajić? Nestao je poligrafski nalaz. A nestao je... Poligrafski nalaz... Onaj način, o kojem smo pričali. Da, je nestao. Kako ali ovo je nestao? Bitno, pazite. S jedne strane imate jednu gospođu kojoj je 2006. godine koja je otišla u mirovinu zbog teškog oboljenja, psihičkog oboljenja. Državno odvjetništvo je poklonilo njoj vjeru, koja ima motiv da promijeni iskaz, zato što je nakon silovanja ostala u ljubavnoj vezi sa oženjenim čovjekom, tog kojeg se na neki način sumničilo za to. A s druge strane imate policijskog službenika 28 godina u sustavu. Gospođu Jasnu Štarc, koja je 37 godina radila u Dorku i nekoliko godina u MUP-u. I imate još 9 policijskih službenika koji su tada radili, rekli da je gospođa bila u MUP-u. Imate vozača koji je dovezao, koji je njezin prijatelj da je dovezao. Imate nečaka od te gospođe kojim je ona tetka koji je rekao da je ona išla u policiju. Sve je to državna odvjetnica iz Koprivnice zanemarila i dala povjerenje. I jedna žlica Vegete. Gospodine Kajkiću, još ste nam donijeli jedan dokument, vrlo zanimljiv, iz kojeg ćemo vidjeti kakvi su to zapravo ljudi živjeli sa našim braniteljima i našim civilima i ranjenicima u Vukovarskoj bolnici. Ovdje imamo jedan dokument koji dokazuje kako su lokalni vukovarski Srbi, od kojih su mnogi bliski Pupovcu i Srđanu Milakoviću, prokazivali ranjenike i rekli tko je bio pripadnik Zenge ili neke druge postrojbe, pa treba završiti na Ovčari. S obzirom da je malo vremena, ja ću nastojati biti brzi, neću sve čitati. Mm-hmm. Međutim, dokument je iz 9. to jest 10. studenog 1991. godine. Savezni sekretarija za narodnu obranu, naravno Beograd, jel? Vojna tajna, strogo povjerljivo, obavešteni podaci o pripadnicima ZNG i MUP-a, Vukovar, dostavlja se. Znači ovdje, u ovome dokumentu kojeg je potpisao pukovnik Milanko Gligorević, se detaljno opisuje tko je u Vukovaru šta radio, tko je bio načelnik, tko je bio komandant jednog dijela obrane i tako dalje. Evo ja ću izdvojiti samo jednog kolegu, bivšeg policajca, koji je nažalost završio na Ovčari, do danas dan ga nisu našli. Njegova supruga je i ja smo jako dobri prijatelji, Grejza Milan, inače Mičo zvani, imao je višu policijsku školu, bio je jedan od rukovoditelja u postaji, jel tada u PU Vukovar, piše ovako. Grejza Milan iz Vukovara ranjen, bio inspektor, sada komandir stanice za saobraćaj, ranjen je i trenutno je u bolnici. 9.11. Znate šta se s njim dogodilo?
strelja na Ovčari. To su ti Srbi koji su lojalni. Da, pazite, ranjen u bolnici. Znači da je to dojavio netko iz bolnice. 9.11. Jasno. Razumete? Strašno. Strašno, gospodine Kajkiću. Idemo sad, dragi gledatelji, za kraj današnje emisije napraviti jednu malu digresiju, ali ima veze s Vukovarom, jer izbori su u Gospiću, sada u nedjelju. I kolega sa Loki TV-a ustupio nam je snimku gdje ćete vidjeti dijelove završnog skupa doktora Darka Milinovića. Ono što je zanimljivo, ima veze s večerašnjom emisijom, da u svom govoru, za razliku od svojih protukandidata, nije zaboravio Vukovar, a kao što znamo, upravo zbog neprocesuiranja ratnih zločina, u Vukovaru je bio u 10. mjesecu prošle godine prosvjedni skup i doktor Milinović je podržao Ivana Penavu, spomenuo ga i u svom govoru u srijedu. Pogledajmo prilog. Bez sada i to je potpuno jasno. Ali biramo između još dvije Hrvatske. One Hrvatske koja je priječila prosvjede u Vukovaru hrvatske žrtve i Hrvatske koja je priznala i podržala prosvjede u Vukovaru. Dakle, ako je to izbor, onda mi biramo Vukovar i biramo one koji žele dignuti glas za i protiv oni koji su i danas u Vukovaru i žrtve Hrvatske ponosne i danas gledaju. U ovoj lici, gospodine Plenkoviću, vrijede ista pravila, ili imaš dušu ili si nula u čovjeku. Zahvaljujemo još jedan put kolegama sa Loki TV-a što su ustupili ove snimke. Ispričavamo se što evo, nismo zahvalili prije dva dana. Imam i jednu ispriku vezano uz moju emisiju od dakle, prije nekoliko dana. Lapsuzom sam sela u okolici Gospića nazvao srpskim selima. Isto kao i u Vukovaru, to su hrvatska sela sa većinskim srpskim stanovništvom. Zaista mi je žao ukoliko mi je netko zamjerio na tom lapsusu. Što se tiče samog priloga, no comment. Mogu samo reći, Ličani, budite ponosni. Imate jednu listu koja se usudi puštati Thompsonovu pjesmu ovaj, na svom skupu, pa onda i sami znate za kog trebate glasovati u nedjelju. Gospodine Kajkiću, što je politika, evo na kraju, da ne probijemo termin, je se išta promijenilo od onog skupa u Vukovaru? Vidimo i doktor Milinović je podržao Penavu.
je li išta otišlo na bolje? Je li pronađena makar jedna grobnica? Pa gledajte, evo sad je proteklo već 14 mjeseci kako su oni predmet uzeli od mene u rad. U tih 14 mjeseci svjedoci smo da nema grobnice, naprotiv, čak pomoćnik ministra branitelja i sam ministar su rekli da su grobnice premještene u Srbiju. Znate, najlakše je kad nemate rješenje, onda prebacite odgovor ili tamo negdje dalje. Ja i dalje tvrdim da je većina grobnica ovdje i da ima dobrih građana srpske, hrvatskih građana srpske nacionalnosti, kao ovaj što je vama poslao pismo, ja neke čak i znam, koji žele pokazati, koji su meni pokazali, koji žele surađivati, koji ovu zemlju smatraju svojom domovinom. I žele dijeliti ovu našu zemlju, žele dijeliti sa svima nama. Ima i onih koji su činili zločin, a evo, rekli ste sami u tom vašem pismu da se nalaze njihova imena i tu. Oni moraju biti procesuirani. Dokle god ti ljudi ne budu procesuirani, neće hrvatska žrtva imati zadovoljštinu. Gospodine Kajkiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici, a na kraju emisije poziv svim poštenim Srbima, svima onima koji imaju savjest, da šalju još pisama. Dobio sam nekoliko pisama. Imam i pismo iz Srbije u kojem se navodi doslovce tko je ubio jedinog katoličkog svećenika u Domovinskom ratu, velečasnog Ivana Burika u Tovarniku. To će biti jedna od tema naših sljedećih emisija. Također, eto, za ponedjeljak najavljujem jednog izuzetnog gosta na zadovoljstvo svih vas, gledateljica i gledatelja Bujice. Najavljujemo za drugi tjedan i temu Blajburg. A ono što sam htio reći o Blajburgu, rekao sam na početku emisije, ponavljam, potpora hrvatskim biskupima i zapravo jedan sram kada su u pitanju biskupi u Koruškoj koji podliježu pritiscima ljevice koja bi najrađije porušila njihove crkve, a te crkve bile bi prazne da nema Hrvata. Bile bi prazne i u Austriji i u Njemačkoj. Hrvatice i Hrvati, doviđenja.